Poštovani gledatelji, danas imam posebnu čast i zadovoljstvo, kako se kaže, ugostiti jednog znanstvenika, svećenika, teologa, koji je tako stekao široku popularnost u hrvatskom narodu, premda nije Hrvat. Što više, dolazi nam iz relativno daleke Afrike, iz države koja se naziva Benin. Njegovo je ime Odilon Singbo, svećenik, dakle znanstvenik, doktor znanosti, profesor na Hrvatskom katoličkom sveučilištu, čovjek koji je ovladao hrvatski jezik gotovo do simetrične dvojezičnosti, koji je upoznao naš mentalitet i znade komunicirati s nama, tako da je upravo zadovoljstvo s njime razgovarati. Sjećam se jednog ranijeg intervjua za neku televizijsku kuću gdje je bio na granici, pa su ga pitali jeste li vi Hrvat jer ima hrvatsku putovnicu, a doktor je odgovorio pa zar se ne vidi na meni. Velečasni ili doktore Singbo, hvala vam lijepa što ste pronašli vremena za ovu emisiju pa da porazgovaramo nekoliko, rekli smo, desetaka minuta o nekim teološkim problemima, ali prije toga ne ljutite se da pročitam publici i široj javnosti kako bi se upoznali sa vašim, kako sad kažu, curriculum vitae, sa vašim životopisom. Dakle, rođeni ste 4. siječnja 1980. Rekao sam, već sam ja tada bio 10 godina profesor u Beninu, a hrvatski ste i katolički, hrvatski i beninski svećenik. Bili ste prvi sveučilišni kapelan Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Poliglot ste uz materinski, govorite francuski, naravno, i hrvatski. Potječete iz jedne, ovdje piše pa smijem kazati, vrlo siromašne obitelji. S velikim naporima ste se školovali, uključujući i vlastiti fizički rad, da bi u tome uspjeli, ali velikom razumijevanju oca i majke. Vaš otac bio musliman, zbog ljubavi prema majci je prešao na katolicizam. I to je pomoglo da ste vi krenuli ovim stopama dokle ste sada došli. Imate 5 sestara, kaže se, i brata. Dakle, da brojna obitelj. Dakle, školili ste se u teškim uvjetima do gimnazijskih dana, a onda ste natjecali se za jedan natječaj Varaždinske biskupije za studije u Hrvatskoj. I to je taj sretni trenutak kada se došli na katolički bogoslovni fakultet sveučilišta u Zagrebu, gdje ste 2008. godine diplomirali i u ožujku 2009. stekli naslov magistra teologije, gdje ste nagrađeni kao najbolji student u svojoj generaciji. Lijepo. Dobili ste i nagradu za najbolji diplomski rad s temom Afričko kršćanstvo u potrazi za identitetom. A za svećenika ste zaređeni 15. kolovoza 2009. u svojoj matičnoj biskupiji u glavnom gradu Porto Novo. Biskup René Maria Ehozu, ako se ne varam. Toga dana vas je imenovao, to što sam ranije govorio, misionarom u Hrvatskoj. To je vrlo interesantan naziv, jer Europa postala misionarsko područje. Ne Hrvatska, ali Europa svakako, nažalost, je kršćanstvo u defanzivi. Sljedećeg dana, dakle u nedjelju 16. kolovoza, vi kao novo razaređeni prezbiter, proslavili ste svoju mladu misu i u nazočnost nemale skupine, kaže se, hodočasnika iz Hrvatske. Hodočasnici su bili smješteni u samostan Marijinih sestara u mjestu Malavi, gdje je nekad djelovao hodočasni Toni Štefan iz Hrvatske, koji je ostavio dobar dojam i dubok trag u crkvi u Beninu. I sada da kažem dalje, ovo je vrijedno kazati. Dakle, bili ste kapelan u župi Bestovje Novake Rakitije, pa župni vikar u župi Svetog Marka Križevčanina, velika župa u Zagrebu. Objavili ste nakon toga knjigu Oluja će proći s Kristom kroz korizmenu svakidašnicu, gdje ste čitatelje upoznali s univerzalnim istinama i iskustvima kršćanske vjere i u određenom smislu s mogućnostima, iskustva i bogatstva življenja te vjere u raznovrsnosti kulturalnih tradicija.
osobno smatram vrlo važnim tu knjigu, upravo zbog te interkulturalnosti koja je veliko bogatstvo naše katoličke ili rimokatoličke univerzalne crkve. Dakle, na Katoličkom bogoslovskom fakultetu ste doktorirali tezom teološko-bioetičko vrednovanje transhumanističke antropologije. Priznajem da je naslov zastrašujući. A i danas ste profesor bioetike na tom sveučilištu. Dakle, objavili ste knjige, ponavljam, Oluja će proći. Zatim, teološko-to-biološko vrednovanje transhumanističke antropologije, 20. Evanđelske mrvice za unutarnju ekologiju, to su duhovna razmatranja, to je literarno štivo, vrlo interesantno. I ova zadnja knjiga koju ti preporučam svima, jer je došla baš nekako u ovo vrijeme ti rati sukoba i krvavih obračuna i na istoku i na zapadu, zove se Poraz ljudskosti, crkveni nauk u epohi nuklearnog oružja. Velečasni li doktore Singbo, toliko o tom kurikulu vašem kratkom, kažite nam, jeste li zapravo bojali se i plašali ste kad ste krenuli prema toj nepoznatoj zemlji Hrvatskoj? Prije svega, hvala vam profesore na pozivu i na ovoj prilici da možemo se družiti, rekao bih, uz Božju i ljudsku riječ. Moj dolazak u Hrvatsku je povezan upravo sa tim misijskim poslanjem crkve i posebno u osobi velečasnog Tonija Štefana, a njega ne bi bilo da nije bio u Beninu, isto velečasni Franjo Jačmenica, koji je sada u Frankopanskoj, a velečasni Toni u Međimurju u jednoj župi kao župnik. Dakle, njih dvojica su se vratili nakon što su potrošili 22 godine, odnosno 18 godina u Beninu. Tada su biskupi dogovorili da evo dođemo nekoliko nas studenata, bilo nas je tada dvojica, moj kolega Alessandro i ja, tako smo došli na studij. Istina je da nikada nisam sanjao napustiti svoju zemlju. Nije me nikada privlačila Europa kao kontinent, unatoč tome što se obično prikazuje Europa u medijima u Africi kao obećanu zemlju, kao neku zemlju blagostanja. Nekako sam smatrao Bog me tamo postavio i želi da budem tamo. No kada krenete u nasljedovanje Isusa Krista, osobito u duhovnom pozivu, onda trebate uvijek biti raspoložen, otići tamo gdje vas crkva šalje. Istina je da za našu biskupiju tada je bilo prvi put da šalju studente bogoslove izvan zemlje. To znači da su mladići koji još nisu svećenici. Tako da je bilo malo, rekao bih, nije bilo biskupu svejedno. Dakle, hoće li oni moći izdržati drugi mentalitet, još nisu do kraja formirani. Tako da taj dolazak je bio izazovan dolazak. Ali kada ulazite u zemlju u kojoj osjetite, rekao bih, opipate ljubav prema vama, baš zato što ste drugačije, onda nema više straha za uspjeh, za napredovanje i za na kraju krajeva učenje jezika. Tako da evo, taj moj dolazak ovdje tako nekako doživljavam kao iskustvo Boga koji se očituje u susretu s ljudima, u međusobnom susretu i druženju ljudi, ali gdje ljudi vas prihvaćaju jer ste drugačiji. Ali vi ste donijeli jednu komunikativnost, jedan šarmantan način obraćanja s ljudima i jednu duboku vjeru. To je za nas ovdje koji smo već pomalo, znate, europeizirani u negativnom smislu, velika vrijednost. Znate šta je, čini mi se što više razmatram svoj svećenički poziv, pa onda na kraju krajeva Božju riječ, shvaćam da kršćani imaju jednu veliku prednost, a to je da svaki dan imaju priliku držati u svojim rukama radosnu vijest. I kako možemo držati radosnu vijest u svojim rukama, a živimo kao da nismo spašeni? Živimo otuđeno, živimo namrgođeno. To onda nije to u skladu sa identitetom kršćanina. Prema tome, mislim da tu radost koju pokušavam živjeti, širiti oko sebe, to je jedan način na koji nastojim živjeti Kristovo evanđelje, a onda to širiti među ljudima. Tako da ta svježina o kojoj govorite,
ima veze najprije sa Kristovom, Kristovom porukom. Jer vi ste se sreli kao svećenik i sa običnim vjernicima kao župni vikar, a sada i sa akademskom zajednicom. Jednako kvaliteto, jednako jednostavno. Pa je, dakle, da, to je naravno ponekad možda imamo preuzvišeno mišljenje o određenim skupinama ljudi unutar društva, je zbog njihove službe zaslužuju poštovanje, naši profesori i tako dalje, ali oni su jednako ljudi kao svi drugi. Oni se bore sa sličnim izazovima kao drugi ljudi. I onda tu treba samo postupati vrlo jednostavno kao čovjek, kao čovjek Božje riječi i kao čovjek koji dolazi u susret drugima. Tako da evo, tu je vrlo jednostavno. Doktore Singbo, a onda ste se uhvatili u koštac, kažem, sa temom koju ja nisam mogao studirati u svoje vrijeme, nije se o tome ne govorilo, a koja na neki način me straši, da je teološko bioetičko vrednovanje transhumanističke antropologije. Pazite, taj transhumanizam se može tumačiti i ovako i onako, ali više sam čitao negativnih osvrta i tumačenja nego pozitivno. Što je to i što nam obećavaju zagovornici transhumanističke, dakle, prekoljudske, nadljudske, kako bismo prveli, dakle, te teologije, antropologije koju tumače na teološki način? Možda vrlo jednostavno i kratko da bi naši gledatelji razumijeli, jer na prvi kad čovjek čita taj naslov i onda na kraju krova kada bi vidjeli u tu knjigu negdje u kršćanskoj sadašnjosti, kad bi čitali naslov ne bi se niko usudio to uopće kupiti ili uzeti zato što zvuči toliko nerazumljivo. Ali o čemu se radi? Transhumanizam je jedan pokret koji, možemo reći, novije vrijeme, premda o tome se govori još dakle, 1950. godina se o tome već počelo govoriti, ali već u smislu znanstvene fantastike. Dakle, to je jedan pokret koji smatra da je poželjno i da je čak i krajnje vrijeme da koristimo, rekao bih tako, dostignuća, tehnološka dostignuća, da bismo promijenili ljudsku vrstu. Tako da nije samo pitanje kako koristiti tehnologiju da sebi olakšamo neke djelatnosti, nego je to zapravo korištenje tehnologije za nadilaženje ljudskoga. Zato se zove transhumanizam. Da. Dakle, nadilaženje ljudskoga. I tu, zašto oni idu za tom logikom? Zato što smatraju da sve što predstavlja ranjivost u ljudskoj vrsti je nešto što vrijeđa čovjeka. Dakle, pitanje bolesti raznih oblika, pitanje hendikepa, dakle razne vrste, pitanje starenja, dakle to je nešto što vrijeđa čovjeka, jer u jednom trenutku čovjek nije više toliko lijep koliko bi on htio biti, onda vječni lijep. I onda na kraju krajeva pitanje smrti, zašto umiremo? I da bismo pobjedili sve to skupa, trebamo koristiti tehnologiju. I onda koristeći tehnologiju, čovjek će dugo živjeti. I moja je temeljna teza da sažmem sve je zapravo da gdje čovjek ne umre, tamo ni ne živi. Jer smrt za nas, iz kršćanske perspektive, nije to promašaj, nije to neuspjeh. Na kraju krajeva različite bolesti, ako ih gledamo u svjetlu Kristovog križa, dakle, ili otajstva, vazmenog otajstva, muke, smrti i uskrsnuće, onda zapravo ćemo shvatiti da i patnja može imati smisla. Možemo pronalaziti smisao života kroz i poteškoće. I prema tome, na kraju krajeva smrt, dakle, kada ne bismo imali mogućnost umrijeti, onda bi nam život postala neka vječna agonija, jer bi bio bi besmislen život. Tako da, to su stvari koje sam pokušao iz teološkog aspekta analizirati, ali da je transhumanizam jedan pokret koji nosi neke, dakle, možda na tehničkoj razini djeluje primamljivo, ali na razini smisla, dakle, smisla života, to je definitivno, rekao bih, to je poraz onda. To je. I to stara ona zamisao, bit ćete kao bogovi. Kao bogovi. To je satanizam zapravo. U konačnici je takav čovjek sa umjetnim, svim mogućim u sebi, pa ako se dira u DNK, zapravo je nečovjek, novi čovjek, kako su neki govorili. Dakle, to je u biti, dakle, to ste dobro istaknuli, ima toliko razina, na primjer, oni idu za takozvanim konvergentnim tehnologijama, znači umreženje četiriju grana znanosti, to znači nanotehnologija, biotehnologija, informatika i kognitivne znanosti, umrežiti, dakle, te znanosti zasebno
nisu po sebi loše, ali kada ih se umrežuje u tom, rekao bi, gotovo ideološkom, ideološkoj želi da nadilazimo čovjeka, onda je sve moguće. Dakle, intervencija u ljudski organizam, promjena genoma, ljudskog genoma, manipulacija ljudskim životom, definitivno, puno toga, dakle, ako bismo išli tom smjerom, onda nam se loše piše. Ali to sve kao u ime znanosti i u ime čovjekove želje za ispunjenim životom, za srećom. Ali zapravo tu ne možemo govoriti o istinskoj sreći. Želi biti besmrtni, dakle, bit će kao bogovi besmrtni. S time čovjek gubi svoju osnovnu dimenziju. Pa, apsolutno. Čovjek, dakle, mora biti, ako je čovjek, on ne može biti bog. Pa čak i tu možemo reći da razni oblici ranjivosti, i što je zapravo, i možemo staviti i mogućnost umiranja, mogućnost da ja napuštam ovu zemlju. To je zapravo nešto što je temeljno ljudski. Dakle, ne možemo govoriti, gledati na to kao neko proklestvo ili kao neki izvor beznađa. Nego je to temeljno ljudski, jer kada bismo eliminirali ranjivost, što je za mene jedna ontološka karakteristika čovjeka, onda taman ćemo i uništiti ono što je ljubav. Jer onaj koji ljubi, taj je ranjiv. I onda ako nemamo više te oblike ranjivosti u našem životu, definitivno smo već mrtvi, premda možda tehnološki snažni, ali ljudski gledano odsutni. Jer lijepo ste kazali, to djeluje primamljivo. Neću biti bolesno, boli me oko, umjetno oko, boli me noga, umjetna noga, boli me srce, umjetno srce. Dakle, gdje je tome kraj? Da se razumijemo, nije sada, trebamo shvatiti da teologija, pogotovo teologija katoličkog nadahnuća, ne ide protiv mogućnosti korištenja suvremene tehnologije ili medicine za poboljšanje određenog aspekta ljudskog života, pogotovo kada je zdravlje u pitanju. Jel? Ako trebamo, na primjer, nekome omogućiti da ko nema nogu, da može pomoću proteze hodati, zašto ne? Ali sve što ostaje u granicama normalnog funkcioniranja, to je apsolutno i poželjno, poticajno, trebamo raditi na tome. U ostalom, kada uzmemo koliko imamo bolnica po svijetu, onda ćemo vidjeti da Katolička crkva ima puno bolnica upravo jer želi da čovjeku bude dobro. I tako da nema crkva ništa protiv te mogućnosti. Međutim, kada idemo logikom da je smo gotovo u darvinizmu, da smo zapravo ljudska vrsta koja je u evoluciji i u ovoj fazi još nismo dovršena bića, nego moramo pomoću tehnologije doći do nove vrste ljudi, tako onda je. Ćemo mi postati... Evo, to sam slušao i u mladosti, jer sam studirao filozofiju i to me tada užasavalo. Svi su diktatori tražili novog čovjeka, samo da nije bilo tehnologije, nego drugim sredstvima i tako dalje. No, to ćemo jednu posebnu emisiju o tome. Idemo se usredotočiti na poraz ljudskosti. Ratovi su jako žestoko zahvatili, dakle, našu okolinu i vi sada o tome razmišljate sa aspekta crkvenog učenja. Je li rat sastavni dio ljudske prirode ili nije? Je li počinje sve s Kainom i Abelom ili možda nije tako? To je velika, zaista velika tema. Dotaknuli ste neke stvari koje sam pokušao kroz Kingu istaknuti. Kinga je nažalost aktualna. Kažem nažalost aktualna, nažalost, zato što se bavi temom koja nije baš sretna tema. I najradije bi da kao i teolog i kao profesor na sveučilištu se bavim, rekao bi, veselijim temama. Jel? Ali postoji ta činjenica, društvena činjenica, od koje ne možemo pobjeći. Prvo, ono što me motiviralo na pisanje ove knjige je upravo rat u Ukrajini. Dakle, ruske agresije na ukrajinski narod. I tada nekako sam osjećao određeni nemir i rekao bih i tjeskobu, jer često kada se govori o ratovima, danas naviknuti smo čak da se rat događa negdje u Africi, neko na Bliskom istoku i tako dalje. Dakle, nikako ne u Europi. Je, sjetit ćemo se Domovinskog rata, jel, unutar hrvatskog konteksta, ali čovjek će reći, ok, 90. godina, to je iza nas i to se neće više dogoditi. Ali onda imamo tu u blizini, dakle, rekao bih, između dvije kršćanske zemlje, pod navodnicima, jel, Ukrajine i Rusije, da Rusija ide napadati u tom jednom europskom kontekstu koje je ogledalo civilizacije, jel, za druge države.
onda to zastrašujuće. I onda je moje pitanje bilo kako to da ta Europa nije uspjela kroz svoj razvoj, dakle kroz svoj napredak, sačuvati neka načela koja će djelovati na način da će uvijek zaštititi život, dakle čovjeka. Da možemo se svađati oko mnogo toga, ali život ne dirati. Dakle, da ta Europa nije uspjela njegovati ili iznjedriti takva načela. To je jedna, rekao bih, porazna spoznaja. Dakle, spoznaja koja govori o tome da uzalud onda sav napredak ako nije u službi čovjeka, pa u kakvoj god fazi života bio, da li od začeća do starosti, jel? Ali onda kada gledamo taj raspon od rođenja do smrti, onda vidimo da europski zakoni uglavnom su zakoni, kako kaže Papa Ivan Pavao II, koji više njeguju kulturu smrti nego kulturu života. Da. Tako da to je ta spoznaja koja me potaknula. I da na kraju krajeva istražujem, ok, nasilje, rat, zašto je to? Moj jedan od zaključaka je da je rat zapravo transpovijesni događaj. To znači nešto što je od uvijek bilo, ali u novije vrijeme problem je o tome što je postao, kako kaže drugi Vatikanski koncil, posvemašnji. Dakle, nije samo rat između samo mala dva naroda, nego svaki rat može zapravo okončati ljudsku civilizaciju. Znači, kažete na jednom mjestu, povijest čovječanstva započinje s agresijom, zločinom Kajina protiv Abela, ali za novi zavjet spasenski je događaj ostvario ubojstvo Isusa Krista, kao da se sudbina svijeta rješava uglavnom ubojstvima. I sad, je li nasilje motor ljudske povijesti, temeljni povijesti element koji određuje odnose? To je bio središnje vaše pitanje. To je upravo to. To je, dakle, kada čovjek to promatra, stvarno kada gledamo iz biblijske perspektive, dakle, prva, rekli bismo prva obitelj, dakle, braća, dva brata, Kain i Abel, dakle, nisu uspjeli riješiti, dakle, pitanje ljubomore koja je bilo tu u pozadini, da je Kain digao ruku na svoga brata i oduzeo mu ruku, premda s druge strane vidimo kako Bog upozorava da to nije put. Jel? Nije put. I onda vidimo zapravo i do dolaska samoga Isusa Krista, njegove prispodobe koje on daje o onome koji šalje svoga sina, odnosno sluge da polažu račun, pa ubiju sluge, pa onda na kraju šalje svoga sina, pa su onda navalili isto na njega. Kao da sam Isus tematizira tu lukavost zla koja je prisutna u ljudskoj povijesti. Premda s dolaskom Isusa Krista i njegovom smrću, tom nasilnom smrću, možemo opet dobiti kao neku potvrdu nasilja koje je prisutno kroz povijest, njegovo uskrsnutje govori ipak nešto drugo. Tako je. Da dobro, premda je sramežljivo, premda je tiho, premda je nenametljivo, dobro je ono što upravlja ljudskim životom. I mislim da to definitivno da ne postoji u povijesti pojedini ljudi. Uzmemo novije vrijeme, majku Tereziju, svetog Ivana Pavla II. Dakle, ljudi koji su svojim životom, svojim riječima, svojim poticajima ipak okrenuli puno toga na dobro unutar ljudske civilizacije. Tako da, taj dojam da nasilje prevladava, to je samo dojam. Kada malo zagrebemo, ipak vidimo zlo je zapravo glasno. Zato je tako. Ja sam, vi ste mi pomogli da shvatim bitna razlika između novog i starog zavjeta. Dakle, u starom zavjetu je oko za oko, zub za zub i Židovi kao izabran narod su istrijebili neke etničke zajednice, Filistejaca i tako dalje. Dakle, to je bilo od Boga, dakle, im je bilo dopušteno s Kristom. To prestaje i dolazi novi zakon, ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Ovdje čak možemo, ako uzmemo čak oko za oko, zub za zub, možemo reći da za vrijeme, za ondašnje vrijeme, to je zapravo vrhunac pravednosti. Jer ovo doslovce znači ne nanijeti više zla nego što si ti doživio. I kada bismo čak u nekim situacijama danas u našem društvu poštivali to, to bi već bilo dobro. Naprimjer, uzmemo jedno naše hrvatsko društvo
Koliko čujemo o korupcijskim aferama, da. Ali koje kaznu ti ljudi poslije dobivaju, za koje je dokazano da su nešto napravili? Evo, recimo da je netko ukrao 1000 eura. Ako se utvrđuje da je činjenica, pa nek bar vrati ti 1000 eura, to će biti aman oko za oko, zub za zub. Kad bi on to vratio, onda bi bilo dobro. Koristili bismo za nešto bolje. Tako da čak i u Starom zavjetu, to je vrhunac jedne kreativnosti, jednog napretka, jedne pravednosti. Naravno, to je opet drugi kontekst ako idemo šire, gdje je zapravo izraelski narod, i to treba isto promatrati kontekstualno, da ne bi ispalo sada da je Bog Staroga zavjeta nasilnik ili da sada sa Novim zavjetom je postao milosrdan Bog. To je isti Bog koji prati svoj izabrani narod u različitim životnim fazama. Ali činjenica je da u Starom zavjetu imamo više govora o ratu i o ratovanju nego u Novom zavjetu, gdje zapravo čak kada se to spominje, to je više nešto duhovne naravi, gdje će i sveti Jakov u svojoj poslanici spomenuti i Pavao će spomenuti. Svjesni su da postoji rat među ljudima, ali su oni više iskoristili kao neko duhovno sredstvo, borba, duhovna borba protiv zla. Ali Krista se učio, tko se mača lača, od mača će i umrijeti. Tako je, upravo. Dakle, mislim da definitivno ponekad mislim da i ateistima bi bilo dobro da čitaju evanđelja. Ne da bi doživjeli nužno Isusa kao Boga, nego da njegov nauk, njegova poruka, njegov stav, da malo promatraju ima li što mudrijega u ljudskoj vrsti. Dakle, Isus jednostavno ne samo da opominje sve što se tiče nasilja, nego jednostavno kaže ljubite svoje neprijatelje, molite za one koji vas progone. Tako da nije samo ljubav prema bližnjemu, nego i kada bi taj bližnji postao moj neprijatelj. I za njega treba moliti. I za njega treba moliti i njega treba ljubiti. Ali zašto? Zato što u njemu je još uvijek ta izvorna, čista Božja slika. Jer je čovjek stvoren na sliku Božju. I bez obzira na svu zloću, ta slika još uvijek tu u čovjeku tinja, bismo rekli, nije se ugasila. A koliko čovjek uspjeva osluškivati zahtjeve te slike ili te sličnosti Bogu, to je drugo. Ali baš zbog te činjenice treba ga ljubiti, pa i onda kada on postaje neprijatelj. Jasno. Sada je tu problem oni koji napadaju, koji su napadnuti. Vi to lijepo razrađujete na Vatikanskom saboru, Papa Ivan Pavla II. Dakle, oni koji napadaju u sebi ubijaju sliku Božju. Apsolutno. Dakle, to je zapravo jedna osobna odluka kojom se čovjek odriče najprije sebe kao čovjeka, a onda posljedično Boga. Ili možemo i obrnuto. Dakle, kako god okrenemo, jer onaj koji radi protiv čovjeka ujedno radi protiv Boga. Onaj koji radi protiv sebe, radi protiv i ljudske vrste općenito, a onda radi protiv Boga koji ga je stvorio. I tu trebamo shvatiti da crkveni nauk nije neki naivni pacifizam koji će reći ako vas napadaju, prekrižite ruke, nek vas ubijaju, nema problema. Ne, crkveni nauk ne ide tim putem. I tu je zanimljivo kako Isus kaže ako te netko udara na jedan obraz, pruži drugi. Ali zanimljivo kada ga je na Veliki petak, kad su ga udarili, on postavlja jedno zanimljivo pitanje. Ako krivo govorim, dokaži mi. Ako istinu govorim, zašto me udaraš? Drugim riječima, želi reći nemojte biti naivni. Naivni u smislu da vaš stav bude takav da agresor shvaća da razumijete vrijednost ljudskog života. Vrijednost života općenito, vrijednost cijelog stvorenog svijeta. I tu zapravo vidimo koliko crkveni nauk od svetog Augustina, govoreći o pravednom ratu, pa do pape Franje danas, ćemo reći da crkva uvijek ide logikom pravedne obrane ili pravo na samo obranu ukoliko je jedan narod, jedan pojedinac napadnut. Jer ta samo obrana upravo služi tome da sačuvamo život, da sačuvamo dostojanstvo života, da sačuvamo na kraju krajeva ljudski život, ali i da drugome dajemo do znanja da to što čini nije dobro. Jasno. Sada pojam sintagma, pravedni rat, može izbuniti? Definitivno, naravno, vidjet ćemo u novije vrijeme kako Papa Franjo ističe svom snagom da ne postoji pravedan rat.
trebamo shvatiti ovu sintagmu u kontekstu kako je Augustin obrazložio. Čak i ni Augustin svojim obrazloženjem nije htio istaknuti ili poticati na mogućnost ratovanja koji bi bio kao neki pravedan rat u tom smislu, nego je više Augustinov nauk, pa i onda Toma Akvinski kasnije koji će preuzeti, pa i drugi autori, uvijek je u duhu mogućnosti samoobrane. Zato postoje jasne kriterije po kojima, dakle, mora biti vladar koji je zakonito izabran i da mora biti da stvarno služi tome da čovjeka, da agresora se zaustavlja. Dakle, nije da se ide, kao što danas čujemo neke druge sintagme, preventivni rat. Preventivni rat nema nikakve veze, nije ni u duhu pravednog rata. A preventivni rat to je samo pitanje iskazivanja moći i dominacije zbog različitih interesa. Danas definitivno pojam pravednog rata je neprihvatljivo, zato što ne razumijemo ga dobro u kontekstu u kojem je izgovoren. Pa onda je bolje ipak izbjegavati to, ali pravedna obrana, dakle, mogućnost, na kraju krajeva, mi živimo u Hrvatskoj slobodnoj zemlji, da se hrvatski branitelji nisu borili, da, što gdje bismo danas bili. Da. To je ta pravedna obrana. I sad, doktore, imamo jednu neugodnu i paradoksalnu situaciju. Imamo Ukrajina je napadnuta od susjedne zemlje, ali njezin poglavar, katolički, kršćanski, dakle, javno kaže vojnicima koji ratuju, ubiju protivnika vojnika, on ih oslobađa grijeha. Ako je točno tako kako sam čitao, a to je velika kršćanska crkva, onda je to zabrinjavajuće. Zato sam malo prije rekao kršćanske zemlje pod navodnicima. Jer ovdje je definitivno, pa ja čitam, nisam bio u Hrvatskoj za vrijeme rata, ali čitam neke tekstove od kardinala Franje Kuharića, gdje zapravo, sjećam se, mislim da je njegove propovjede u Petrinji, gdje on usred tih nedaća, on kaže, ako neprijatelj zapali tvoju kuću, ti nemoj njegovu zapaliti. Ako sluši tvoju crkvu, ti čuvaj njegovu. Dakle, to su riječi koje treba čuti od jednoga crkvenog čovjeka, pa čak i u onom trenutku kada on vidi koliko njegov narod gubi i koliko ljudi, koliko je crkva u Hrvatskoj razrušena. Dakle, i u tom trenutku to mora biti uvijek govor koji potiče na mir, na zajedništvo, na međusobno uvažavanje. Naravno da treba raskrinkati zlo, treba imenovati zlo, treba imenovati agresora, imenovati žrtvu. To je jasno, ali to ne znači biti tu oko za oko, zub za zub. Tako da ono što se događa u kontekstu Rusije, odnosno ruskog napada na Ukrajinu i podršku koju imamo od, rekao bi tako, crkvenog poglavara u toj zemlji, to je zaista poraz ljudskosti, a onda poraz duhovnosti. To je negativni oblik cezaropapizma. Apsolutno. I tu zapravo vidimo kada se ljudi koji bi trebali biti u službi mira, to znači ljudi religijskog aspekta koji kada se miješaju, onda moramo stvari zvati imenom. Nije onda više ništa božanskog ili čak i ljudskog, nego je to sotonsko. Pa isto evo kad se neprijatelja sotonizira, Rusi neki, dakle, generali ili političari, Ukrajince nazivaju, ne znam, nacistima, dakle, ljudima niže vrste. Pa sad u izraelsko-palestinskom ratu sam čuo generala jednoga koji govori za protivničku stranu, to nisu ljudi, nego životinje. Dakle, treba ih ubijati. Da. To je taj sotonizam u kojem se na početku možda malo dramatično, ali po meni na dijelu. Pa na kraju krava svaki napad na nevinog čovjeka, ne znam, dakle, je to iz političkih razloga, iz nekakvih opće ljudskih razloga, zavisti ili ne znam što god, to je zapravo više govori o onome koji napada nego o onome koji je napadnut. I prozvati onoga koji je napadnut životinjom ili ne znam kojim drugim imenom, to je definitivno više osoba govori o sebi nego o toj drugoj osobi. Tako da mislim da to su riječi koje možda čovjek izgovara kada duboko u sebi je nesretan, neosvaren ili misli da ima pravo
disati, udisati više zraka nego drugi, a zapravo to je svakome dar jednako. Na kraju krajeva Isus kaže da Bog daje da svoje sunce zasija i da kiša pada i za pravedne i nepravedne. To je iste pidac ponavljeno. Upravo to. Dakle, tu trebamo se nekako vratiti na tu Božu, na te Božje poticaje. Onda ćemo shvatiti, stvarno smo svi ljudi. Jasno. I to je sad velika uloga crkve, naše crkve. Naravno da tu crkva... Ali nije li ona u startu u defanzivi? Dakle, crkva je tu u mnogo čemu nemoćna. Zato što se ovdje radi kada su ratovi u pitanju, uvijek se radi o političkim igrama. Dakle, tako da tu crkva nije politička ustanova u tom smislu. Premda crkva ima svoju diplomaciju preko koje puno toga poduzme. Ja obično kažem, kada imamo osjećaj da je crkva nemoćna, ja kažem, mi ne znamo što sve ta crkva radi u sjeni. Jasno. U smislu spriječavanja. Koliko je onda jasno sukoba bilo izbjegnuto zahvaljujući crkvenim intervencijama. Na kraju krajeva, ako uzmemo pontifikat Papa Ivana Pavla II, koliko je njegova riječ, njegov angažman doprinijelo za srušenje nekakvih ideologija. Kubanske krize, da ne dođe do sukoba. Nekih ideologija koje su razorne za ljudsko... Pa kažu, i sada je papa sadašnji pomogao da se sastanu obitelji stradalih Palestinaca i Židova, pa da se nekako dođe do oslobađanja talaca. Upravo to. Dakle, ali tu naravno da crkva će uvijek ići tim putem. Dakle, crkveni poglavari, katolički crkveni poglavari će ići uvijek tim putem. Sada, naravno, koliko će zaračene zemlje biti dovoljno razumne i čuti glas savjesti i čuti glas Boga preko tih poglavara, to je drugo. Tu, kada dođemo do toga, onda je tu crkva nemoćna. Koliko vidjeli smo, koliko se Papa Franjo nije ponudio da ide u Ukrajinu, da ide u Rusiju, ali što je on dobio za uzvrat? Tako da tu, ali riječi u poticajima ne smijemo prestati pozivati na mir. Dr. Singvo, dosta pišete o tom i crkve nauk i atomsko oružje, mogućnosti sve razarajuće snage, uništenja, globalnog uništenja. Je. Dakle, još jedan razlog koji me potaknuo na pisanje knjige je da sam čitajući video sam u 80. godinama da je papa Ivan Pavao II, evo spominjem ga tu često jer je papa mojeg djetinjstva, moje mladosti i sve, koji je u jednom trenutku dozvolio zapadnim zemljama da smiju posjedovati nuklearno oružje. Na prvi to može biti šokantno. Kad sam čitao taj podatak, to me šokiralo i onda sam počeo kopati s kojom svrhom. I zapravo to je trenutak kada je još, nalazimo se još u hladnom ratu, gdje zapravo postoji velika opasnost da Rusija i dalje napada zapadne zemlje, zapadne sile. I ta njegova dozvola za posjedovanje nuklearnog oružja je zapravo samo za posjedovanje, ali ne korištenje. To je ono što se zvalo nuklearno odvraćanje ili nuklearno zastrašivanje da mogućega agresora. I ko posjeduje nema pravo da prvi koristi to. To je, možemo reći da je to tada bila jedna logika posjedovanja oružja u službi mira. Dakle, ali je to naravno, to je napeti mir, bismo rekli. Jel? Ali naravno, nakon svega toga razdoblja, papa kaže, sada nema razloga više posjedovati to. Sad smo stekli dobre uvjete za mir. Prema tome treba uništiti. Naravno, nažalost, to se nije dogodilo. A to je ono što ističe i drugi Vatikanski koncil. Dakle, da je svaki rat danas postao sve mašniji upravo zbog tog razornog oružja kojim čovjek može uništiti sve oko sebe. Imamo primjer Hirošime, Nagasakija. Upravo to. Tako da to je, ali zamislite da imamo jednu zemlju gdje vlada autokracija. Recimo Sjeverna Koreja. Čovjek može okončati cijelu priču samo kada bi stisnuo na dugme. To je ono što je zastrašujuće, a mnoge države sve više i više razviju takva oružja. Dolazimo do spoznaje o toj situaciji, samo treba moliti. Apsolutno. Dakle, to je na kraju krajeva i kod mnogih kršćanskih otaca, poput Origena, na primjer, koji je pokušao obraniti zašto kršćanin neće ići u rat, jer imaju oni drugo oružje kojim oni nastoje carstvo očuvati u miru, a to je molitva.
Dakle, da oni imaju to duhovno oružje. I mislim da definitivno, koliko god možda u očima nekoga ko ne vjeruje, naivno ili jednostavno banalno, jeftino, ja mislim da bez molitve ne možemo opstati. I to je naše temeljno oružje, jer time Jasno. Se povezujemo s Gospodinom. I sad imate situaciju, to i proizlazi iz vaše knjige. S jedne strane, dakle, to atomsko oružje i tako dalje sa svim mogućim. S druge strane, to razaranje ljudskosti kroz transhumanizam. Dakle, jedno i drugo vodi uništavanju ljudske vrste. Pa ispadne da se bavim opasnim temama. Dakle, jer jedan želi na jedan, rekao bi, perfidan način, pomoću tehnologije, sve primamljivo, pitanje umjetne inteligencije danas o kojoj se na veliko govori. Dakle, to kroz primamljivosti zapravo doći do, i opet do uništenja, a onda sofisticiranim oružjem opet do uništenja. Gotovo kao da imam osjećaj da čovjek nezadovoljan s onim što jest. I čežnja za moći, na kraju kraja Papa Franjo kaže da smo došli do raskrižja i teško je izabrati kojim putem krenuti. To je nekako to stanje u kojem se čovjek nalazi. Pogotovo za razvijene zapadne zemlje. Što imam osjećaj što je zemlja razvijenija, veća je ludost. To je nekako, tako mi se čini. Jer čovjek više ne zna što će sa sobom i onda iz te unutarnje tjeskobe ide prema autodestrukciji. Pazi, sada kad gledamo ovim ratovima, počinju ratovati strojevi. Dronovi, dakle, gađaju vas iz jedne sobe. Komand on vas gađa 100 kilometara dalje razarajućim sredstvima. I kontrolira, oni vide i tako dalje. To je kao nekada science fiction postalo realnost na najpogubniji i negativan način. Pa zato, mislim, jednim dijelom sam spomenuo o knjizi, zato oni govore danas o humanizaciji rata. Premda kada spojimo te dvije stvari, rat nikada ne može biti humano djelo. I onda zašto humanizacija? Zato što korištenje tih dronova ili takozvani autonomnih oružja. Pametne bombe, ne znam da, kako onda, to se... Onda ćemo očuvati ljudski, bit će manje ljudskih žrtava, ali će biti manje ljudskih s jedne žrtava, strane, s druge strane, en masse. Je, upravo to. Tako da to je nešto što na prvo zvuči zanimljivo, ali definitivno jedna strana uvijek strada. Doktore, na kraju, hoće li Oluja proći? Je, Oluja će proći. To je prva knjiga koja, evo, više meditativne, rekao bih, opuštenije, vedrije naravi. I to je isto druga knjiga koja se isto bavi meditacijama evanđelske mrvice za unutarnju ekologiju. To su isto razmatranja koja upravo vode k tome da će Oluja proći. Naime, ova Oluja će proći, to je zapravo više tematizira korizmeno vrijeme, premda smo sada u božićnom vremenu, čestitamo Božić, ali kako kaže hvalospjev uskrsnoj svijeći, exultet, ništa nam ne bi vrijedilo rođenje da nismo dobili otkupljenje. Otkupljenje se dogodilo upravo kroz Kristovo vazmeno tajstvo i to je ono što pokušavam da ne vidimo, ne gledamo na sve, na sva ova događaja, ove događaje, na sve nedaće i ratove kao naša sudbina, kao jedina ljudska sudbina, nego da vidimo da Krist svojom pobjedom na križu upravo donio nešto drugo, a to je trenutak kada je Oluja prođe. Nadamo se. I vi se nadate. Apsolutno. Moje afričko ime Benupo, to znači nada. Je li tako? Tako je. Je li maštate o Beninu? Pa apsolutno. Dakle, korijeni uvijek zovu, ne? Ovoga, zov doma, zov svojih, tako da, ali imam Bogu hvala priliku da pomoću tehnologije, to jest ovoga zrakoplova, i online, mogu imati godišnji odmor, provoditi sa svojima i to su uvijek dragocjeni i prekrasni trenuci. Dakle, Singbo, ali sada mi smo vas sada asimilirali, nostrificirali, integrirali, kako se to već kaže. Je. Tu ste sada, hic et nunc naš. Pa je, dakle, dok sam tu, tu sam. A poslije kad me crkva opet šale negdje drugdje, evo me, ali evo. Nadam se da u ovim godinama crkva neće reći idi u Afganistan. To ste ponavljali više puta. Gdje crkva kaže, tamo ću otići. Dakle, Singbo, puna hvala, jako ste obogatili mene osobno, ali sigurno i naše poštovane gledatelje, temama koje ne mogu pročitati, to je stručna građa,
ali osjećamo svi jednu strepnju, neizvjesnost i želimo rješenje i nadamo se da će Oluja proći, jer inače kako živjeti u tjeskobi i strahu da će neki svemir, neki konačni rat, neka ludost crvene tipke, nekog idiota uništiti ovo cijelo čovječanstvo sa svim njegovim duhovnim bogatstvom, sa svim tim prekrasnim stvarima koje je stvorilo i tom lijepom zemljom koje sigurno u svemiru nema ravne. Je, treba svakako Boga moliti za to da se upametimo. Još jedno, hvala vam i sretan Božić. Hvala i vama i sretan Božić vama i našim gledateljima. Vidimo se još u jednoj emisiji. Nadam se.